Veliki pozdrav ekipa i dobrodošli u novu epizodu kod PVT Molestera. Danas ćemo igrati Product Challenge. Kao što možete vidjeti, ja sam već dvije izgubio zbog toga što jednostavno nisam pazio što se tiče counter deckova. Igrao sam sa golem deckom, lik je imao PK deck. Ja sam imao Inferno Dragon, on je dobio Elektroviz i tako dalje, tako dalje. Može se to pobijediti, to sam siguran, ali definitivno je teško. Nemojte zaboraviti da danas u 7 sati imamo live stream, to sam htio napomenuti. Jučer ste već vidjeli u videu, danas nastavljamo beta grupu što se tiče Mobile Adria lige. Danas ćemo nastaviti tu ligu, danas ćemo vidjeti nova dva polufinalista. Znači u 7 sati na mom kanalu i možete to pratiti na Valiansovom kanalu, što je moja preporuka, zato što ćete tamo moći četat. Kod mene će chat biti isključen, ali ako želite baš nešto pričati sa nama, slobodno dođite i posjetite nas na Valiansu i pitajte neko pitanje. Vjerojatno ćemo vam i odgovoriti ja i Luka, te Mox Rider. Ja neću ovdje još ništa postavljati. Ovdje ćemo ja iz golema. Ok, ovdje je PK iza, mi ćemo onda ovdje Exbo na drugu stranu. Ovdje ćemo odgurnut. Ovdje je super obrana. Ovdje je dosta veliki push sa lijeve strane i dobro, solidna obrana. Ovdje će biti dosta teško odigrati, morat ćemo nekako promijeniti taktiku. Ono što ću ja sad napraviti jest, ovdje imamo i hit, to je super. Ja ću ovdje Exbo postaviti kao obranu. On ima i poison, dobro. Ovdje ćemo ovako odigrat. On se nije branio, to je dobro. Ovdje ćemo još jednu Teslu staviti. Za sada mi djeluje dobro obrana. Ok. Ovdje ćemo ovako, Ice Golem. Tesla, bravo za Teslu. Ovdje solidna obrana. Ovdje ćemo Ice Golema. I to je super, super za nas. GG, ovdje ćemo logat. Good game. Fantomas je pao ovdje, bilo je dosta teško, ali ipak s druge strane malo koncentracije i dobili smo i ovaj meč. Imam da dva poraza, kao što sam napomenuo, golem me ubija. Nije teško igrati sa golemom ako nije counter PK, a sa druge strane je obrnuto. Ok, mi ćemo ovdje Prince staviti. Prince je najskuplja kartica, zato idem s njim, nažalost. On ovdje ima golem deck. Ćemo morati log bacit. Odlično smo se obranili. Šta on ima za obranu, to je sad pitanje. Ok, super, on je iskoristio ovdje. Mi ćemo odmah ići ovako sa hogom. Možda sam trebao pričekat malo. Možda sam malo da trebao pričekat.
Dobro, dva hita, to isto nije loše. Idemo ovako. Tu ćemo iz golema staviti. Okej. Okay. Ićemo ovdje princa sa lijeve strane. Ovdje se nije, odlično, odlično je ovdje ispalo za nas. Da, da, on je ovdje ljut i to sa razlogom. Samo da skeletone ove još stavimo, neka malo glodaju. Lijeva strana mu je pala, to je super za nas. On je pokušao ovdje sve i svašta napraviti. Ja mislim da on previše eliksira potrošio, tako da ćemo mi ići na push. I tu je bilo solidno. Ovdje ćemo malo odmaknuti ove ekipu Garca i tu je dobra obrana. Sada ćemo vidjeti da li će on krenuti sa Night Witch ili neće. Ovdje ćemo Executionera. Ne, sa Inferno Dragonom će, ok. Zanimljivo. Ja zapravo ovdje još neću ništa. Tek sada, op, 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 op. Ok, njemu je u dosegu zep. Da. E sad je pitanje koliko će napraviti štete, odnosno damage-a. Hog, dva hita je bila samo, dobro. Što znači da mi možemo krenuti sa princom, ovo će biti jako napet meč. Ovdje ćemo Ice Golema, ovdje ćemo Hog Ridera. I ovdje ćemo Lightning probat. Dobar Lightning. Ovdje ćemo Executionera. Mislim da će ovdje biti jako, jako solidna obrana. Još i Prince živ, odlično. Ovdje ćemo Ice Golema. Hog Ridera. I tu ćemo log, on će garce morat postaviti, tako su mu garci u ovom... Pa nisu čak dobro, to nadamo je, ali bit će tu hit od Hoga. I tu će biti GG za nas, good game. Solidan game, ovdje je ljut Kinez, naravno da je ljut kad je mole prejak. I da li ćemo sada napokon osvojiti, da ovdje je neko komentirao kao da je sve ukupno price pool 10.000 ovih coinsa. Slažem se sa time, ali da je zadnja nagrada 3000 coinsa, to je jako loše, znači definitivno jedan... I mislim da sam ovaj dek igrao jedan put, Lupanji's dek. Jako, u svakom slučaju po meni ovo je jako loše nagrade za challenge i Clash Royale definitivno mora nešto napraviti što se tiče ovoga. Ok, mi ćemo ovdje ovako sa Giantom krenut. On je ovdje pogriješio. On je po meni ovdje jako pogriješio, jer je čekao. I dosta loše ovdje odigrao, moram priznat. Ovdje ćemo imat full attack. Odlično, odlično za sada. Mi imamo counter deck za njega, to će... Ako on loše odigra, vidim da sad već loše, onda to znači da je ovo već naša pobjeda. Ovdje pogledajte damage na lijevoj strani. Mi ćemo sada odigrati mega miniona, zato što Giant-a čuvam zbog Exboa, da. Evo ovdje ćemo Jaju. Ali Jaius nije se primio na Jaju, nažalost malo šteka net, tako da morat ćemo poraditi na tome. Ovdje ćemo, ovaj je mega miniona. Sasvim solidno. Ovdje nećemo ni poison još koristiti. Nema smisla. Sasvim solidan push. Ovdje ćemo pričekati sad da nam se napuni eliksir. Onda ću krenuti sa Royal Ghostom vjerojatno. Ili sam... Ne, sa Royal Ghostom ćemo ovdje krenuti, da, bolje.
Ovdje ćemo Jaju odmah staviti. Odlično, odlično za nas. Odlično, odlično, odlično za nas. Ovdje ćemo Magic Archera. Trebao sam ga sa lijeve strane više postaviti. Ovdje ćemo Royal Ghosta. Ponovo Giant. Možemo ovdje dovršiti. Ako ovdje krene sve kako spada, onda ćemo dobro završiti meč. Ovdje ćemo Poison. Ovdje ćemo Magic Archera. E sad Magic Archera sam puno bolje postavio. Sve ovisi o njemu. Ice Spirit. Idemo ovdje Royal Ghost. Malo preveliki push, ali dobro isplati se. Pogledajte lijevu stranu. 62 na lijevoj strani. Mislim da ovdje gotova priča. Ovdje ćemo odmah ići u napad. Mega Minion. I to je, ljudi, to što se tiče ovog Pro Deck Challenge-a. Vidit ćemo kako ćemo odigrati na 20 pobjeda. Da li ćemo uopće moći, ja nisam siguran, ali do sada sam imao 19. Ali ta liga koja počinje sa Clash Royale-om je pa dobra, dobra stvar. Ipak nešto novo, da vidimo da li smo dobili ovdje išta. Ne, ovdje je kao Classic Challenge, sve loše, loše, loše. Zapravo Mega Minion puta 5, to je dobro. I Prince, super, odlično, jedna epic kartica. 10 samo gemova košta. Evo, vidjeli ste, ako niste upoznati sa dekovima, posjetite Clash Royale na Facebooku, tamo ćete vidjeti koji su zapravo svi dekovi, ali ja sam evo prošao sve, nisam siguran koji mi je najbolji, koji mi najbolje odgovara. Čak mi je od Coltona ovaj Logbait jako zanimljiv, ali nadam se evo da ćete vi razvaliti ovaj Pro Deck Challenge i naravno ekipa. Danas u 7 sati se vidimo, barem se nadam, na livestreamu. To bi bilo to za ovu epizodu, do sljedeće epizode ili čak današnjeg livestreama. Zdravo!